tiče dizajna, definitivno nije u pitanju evolucija, nego revolucija. Povratne informacije su za sada fenomenalne. Vjerujem kako će hrvatski kupci prepoznati nove, moderne linije, tehnološki najnapredniji auto u klasi, tako da smatram da će ovaj dizajn biti jedan od ključnih faktora koji će privlačiti naše kupce. Prethodni Tucson udio dizela je bio značajno veći u odnosu na benzince. Ono što mi očekujemo od novog Tucsona, da će se ti omjeri preokrenuti u korist benzinskih motora. Tako da otprilike očekujemo oko 60, čak do 65% ukupne prodaje da bi mogli činiti benzinski motori. Što se tiče hibrida, prodaja i cjenici su već objavljeni. Prve isporuke hibrida očekujemo već početkom veljače, dok je također bitno za reći da ćemo sredinom godine imati u ponudi i plug-in verziju. Vozimo se u 1.6 CRDi izvedbi od 136 konja, koja je u pratnji sa 7 brzinskim automatskim mjenjačem. Potencijalno bi mogla biti jako zanimljiva domaćim kupcima. Ta priča koja je posebno aktualna zadnjih godina, gdje se potvrđuje koliko su napredovali, sad je dobila još jedan nastavak s novim Tucsonom. Možemo slobodno reći kako će Hrvati imati novog favorita u svijetu SUV modela. Osjećaj na volanu je sjajan, iako je sve postalo u nekakvom digitalnom tonu. Vidljivost instrumenata je odlična, sve je prilično intuitivno. Novi Tucson počinje sa cijenom od 174.990 kuna sa 1.6 litrnim turbobenzinskim motorom. U vrlo izdašnom početnom paketu opreme komfort. Tako da smatramo da je to vrlo atraktivna i korektna cijena